Jesu gotovi rezultati testova kreme od lavande? Gdje su se samo malo? Oprostite. U redu je. Franjo, a da ti ipak odeš doma? Nije toliko strašno, nakapao se sebi ovu ehinoceu čaj. Ajde ti fino odi doma, ja ću ovo sama završiti. Ne znam, hoće se moći snaći u ovim mojim žrljotinama. Ako se ne bude mogla snaći, onda ću te nazvati, dobro? Ali... Nema ali, neću da me optuža da izrabljujem svoje radnike. Ali stvarno nije toliko strašno, a imam još posla u Labosu, stvarno. Franjo! Gospođo Novak. Da? Ne znam da li me se sjećate, ali moja žena je iznajmila od vas neki prostor za salon. Dunja. Sjećam se, da. Da, tako. Bog. Viđenja. Trebaš nešto? Da, trebam tvog oca. Jesi ga možda vidjela jutros? Kao što vidiš, ovdje nije. Pa hvala na informaciji, ali znaš možda gdje je? Šta je ovo, policijsko ispitivanje? Daj, molim te, stvarno mi se žuri, daj, znaš gdje je? Ne znam gdje je. A ne znam ni gdje je moja tajnica koja također nije došla. Znaš da su oni bliski u zadnje vrijeme, pa... Ljubomorno? Ne, ni najmanje.